prosimo. Može jedna, samo. Ajde. Pa to su volonteri Kaknja, Zenice, Visokoga i mi smo zahvalni na ovom broju, znači u broju nekih 120 volontera. Pored njih imamo dio naših mještana koji su angažani preko UNDP-a, koji rade skupa s njima, tako da ćemo, znači, raditi ovaj posao uspjeti uspostavimo jednu trajnu prijateljstvu među ovih gradova i opština. Kakva je to moda, Sandra? Pa bola mi došli ovdje čistit ko biva i vidjeti šta bacaju. Jesi to ti namjerno crne čizme obukla? Namjerno. Pa ljudi, mi smo došli ovdje čistit tako se. Nije, dobro sjećam. Ajmo ovdje. Ajde, kupi za sobom, kupi sve za sobom.